Hvala vam puno što ste pogledali ovaj kratki video o najvažnijem pitanju koje možemo ikada postaviti, a to je gdje ću provesti vječnost? Hoću li ići u raj? Ili idem u pakao? Biblija kaže da zapravo možemo znati. U prvom Ivanovom poglavlju 15, dopustite mi da pročitam. Kaže ovdje ove stvari, riječ Božja. Jesam li vam pisao da vjeruju u ime Sina Božjeg? Bog kaže ovdje da možete znati da imate vječni život, da biste mogli vjerovati u ime Sina Božjeg. Bog kaže da nam je Biblija dana kako bismo znali odgovor na to vrlo važno pitanje. Idem li u raj kada umrem? U osnovi četiri su stvari koje moramo razumjeti i mogu li prvo reći. Naša vjera mora biti na nepromjenjivo. Riječ Božja. Mogu vam reći što vjerujem o odlasku u nebo, ali to ne znači ništa osim ako Bog kaže isto. Bog je konačna autoritet po svim vječnim stvarima. I Bog doista kaže da možemo biti sigurni da idemo u nebo. I dopustite mi da podijelim s vama što Biblija kaže. Prije svega, moramo shvatiti kako je naše stanje pred Bogom. I Bog kaže u Rimljanima poglavlje 3 stih 10, kako je napisano. Nema pravednika, ne, ni jednog. Ta riječ pravedan tamo je riječ savršen. Bog kaže da nitko nije savršen. Znam da nisam savršen. I pogodi što? Nisi savršen ni ti. A razlog zašto nismo savršeni je, jer u stihu 23 istog poglavlja Bog kaže nedostaje slavi Božjoj. Imamo jednu stvar zajedničku. Ne znam tko gleda ovaj video, koja nacionalnost. Osobnost, odakle dolaziš. Pozadine sve to. Ali postoji jedna stvar koju svi imamo zajedno. U očima Boga svi smo grešnici. Nitko me ne mora uvjeriti u to. Znam da sam grešnik i zato Bog kaže da nitko od nas nije pravedan. Nitko nije savršen. To je prva stvar koju moramo razumjeti ako želimo ići u nebo. Prije svega, u Božjim očima nitko nije dostojan. Sada loša vijest o tome što nismo savršeni je da postoji kazna za to. Postoji posljedica. Bog kaže, plaća za grijeh je smrt. Bog kaže, što dugujem za svoj grijeh, to je smrt. I reci, pa znaš, to nije tako loše. Samo umrem, pokopam se u grobu i to je to. Jedini problem s tim je da svi moramo živjeti negdje zauvijek. I ta smrt o kojoj Biblija govori nije samo biti pokopan u grobu. To je zapravo vječno mjesto. Biblija ga naziva jezerom života. Vatru u knjizi Otkrivenja Bog kaže i smrt. I pakao bili su bačeni u jezero vatre. Ovo je druga smrt. Vidiš, Bog kaže jer nisam savršen, jer sam grešnik. Želio bi biti kažnjen. Momci, posljedica grijeha je smrt. Zaslužujem za prahel i ostani u paklu zauvijek. To su loše vijesti. Dakle, ako želimo ići u nebo, prvo moramo shvatiti da postoje loše vijesti. Loša vijest je pred Bogom koji je pravedan, jedini koji je savršen. Svi smo mi grešnici. A zato što smo grešnici, zaslužujemo umrijeti i otići u pakao. I pogodi što, jednom kad smo tamo, tamo smo zauvijek. Nema bijega iz pakla. Ali postoji dobra vijest. Bog kaže da je prije 2000 godina netko se rodio ovdje na zemlji. Vrlo posebna osoba. Njegovo ime bio je Isus. Isus je Bog. Sanče. I razlog zašto je došao, Biblija kaže, došao je da umre za naše grijehe. U knjizi Rimljanima Biblija kaže da je Krist umro za naše grijehe. A oči Isus koji je Bog. Nije mu trebao nitko da plati za njegove grijehe, nije ih imao. Ali došao je da može platiti za naše grijehe jer smo grešnici. Dakle, živiš savršen život i pogrešno je optužen za nepravdu. Iako je bio bez krivlje. I na tom križu Biblija kaže da je nevin bio kažnjen za krive. Biblija kaže da je umro za mene. Bezgrešan je umro za grešnika. Na križu prije 2000 godina Bog je znao sve grijehe koje ćemo ikada počiniti. I Bog Otac stavio je sve naše grijehe na svog Sina. Na križu Isus je umro za moje grijehe. On nije zaslužio umrijeti. Ja zaslužujem umrijeti. I preuzeo je moju kaznu na sebe. Umro je naravno i bio je pokopan. A nakon 3 dana ponovno je uskrsnuo. Kada je ponovno ustao, pokazao nam je da je grijeh plaćen. Vidiš, ja ne mogu platiti za svoj grijeh. Kad je naravno da platim sad tvoj grijeh, je umrijet, jer doće on pakao. I ti ne možeš platiti za svoj grijeh, jer jedina kazna za grijeh je smrt. Ali Isus Krist, Biblija kaže, umro je za nas. Bio je pokopan, ponovno se rodio. Kada se Isus ponovno rodio, kupio je dar vječnog života. Vidiš, vječni život je dar. Ovdje imam olovku sa sobom. Recimo da je vrijeme Božića i
obično za Božić dajemo darove i recimo da ću vam dati dar i kažem ova olovka je dar za vas za Božić. Ali prije nego što ti to dam, moraš mi prvo dati $5. To nije dar, jer sada to plaćaš. Rekao sam, zaboravi na $5, znaš. Ako mi opereš auto, onda ću ti dati poklon. To ne može biti dar, jer onda opet radiš za mene. Radiš nešto u moje ime, kažem, zaboravi na to. Ne moraš mi davati novac, ne moraš praviti auto. Ali znaš, ako odeš u crkvu, Biblija moli se svaki dan i budi dobar prema svojim susjedima, daću ti dar. Znaš, neki ljudi bi rekli, pa da, to bi bilo sjajno. Biti dar, ali opet moraš shvatiti da još uvijek nešto činiš za uzvrat. Vidiš, Biblija kaže, spaseni ste milošću kroz vjeru i to nije od vas. To je Božji dar. Ne od djela da se nitko ne bi pohvalio. Mislila sam da ako idem u raj, moram nešto učiniti. Moram se pridržavati određenih pravila, ali to ne plaća za moje grijehe, jer Biblija kaže da su plaće grijeha je smrt. Jedini način na koji mogu platiti za svoj grijeh je umrijeti i otići u pakao. Zato je Isus morao umrijeti ovdje. Zato je došao na zemlju da bi mogao biti naša žrtva. A kad je uskrsnuo iz groba, kupio je vječni život za svakoga od nas. Sada evo stvari. Samo zato što je dostupno, ne znači da je tvoje. Dar vječnog života dostupan je onima koji to žele. Ali to ne znači da je vaše samo zato što je Isus za to platio. A način da to postane tvoje je jednostavno pitati i to je tako jednostavno. Bog kaže, ako si spreman priznati da si grešnik i da zaslužujete umrijeti i otići u pakao, da nema drugog načina da odete u nebo. Ne vaša djela, vaša religija, članovi crkve. Ako sam baptist, praksa, to što sam baptist me nikada neće odvesti u raj. Vidiš, ako mi odbacite sve ostale načine da dođete do neba i prihvatite sam put koji je Bog odredio, Bog kaže da će vam dati vječni život. U Ivanu 14.6 Isus je rekao ovo, ja sam put, istina i život. Potom kaže, nijedan čovjek ne dolazi Ocu, ali preko mene. Nema religije, nema crkve, nema količine dobrih djela koja će nas ikad odvesti u nebo. Jedini koji nas može odvesti u nebo je Isus Krist, jer je prije 2000 godina na Kalvariji platio. Što vi i ja ne možemo platiti, on je umro za nas. A Bog kaže, sve što trebate učiniti je pitat me, znaš, ako me pitaš da ti dam vječni život i staviš svoju vjeru u mene. Kao tvoj spasitelj, Isus kaže, daću ti vječni život i kad umreš, ići ćeš u nebo. Znači, pitanja je Rimljanima 10.13, Biblija kaže da će tko god zazove ime Gospodnje biti spašen. Tako jednostavno, ako se u jednostavnoj molitvi, jednostavno bi zamolio Isusa Krista da ti bude spasitelj i stavi svoju vjeru samo u njega, da te odvede u nebo, ništa drugo, čak ni ti. Isus kaže, daću ti taj dar, usput Isus je to učinio jer nas je volio. Ne želi da itko ode u pakao. Biblija kaže da on ne želi da itko propadne, već da se svi pokaju. On te želi da ideš u nebo. Bog kaže u Ivanu 3.16, za Božju dušu svijeta, da je dao svog jedinorođenog sina, da svatko tko vjeruje u njega ne bi propao, ali imaju vječni život. Tako sam sretan zbog tog stiha, jer mi pokazuje da me Bog voli. I koliko me Bog voli, prije 2000 godina i pogledaj natrag, onaj na križu umire. Usput, nije morao to učiniti, nije morao umrijeti za mene, želio je. On me jako volio. Želio je umrijeti za moj grijeh, tako da ne moram ići u pakao. Ako se osjećaš isto, reci, znaš, ja sam grešnik, to znam. Zaslužujem ići u pakao, baš kao što Biblija kaže, plaća za grijeh je smrt, ali ne želim ići u pakao. I vjerujem da je Isus Krist jedini koji me može odvesti tamo. Ako se osjećaš tako, ostavit ću te sa molitvom. To nije magična molitva. Samo pokazuje vjeru koju imaš u Isusa. U toj molitvi reći ćeš nešto poput ovoga. Dragi Isuse, ja sam grešnik. Zaslužujem umrijeti i otići u pakao, ali vjerujem da si umro za mene. Molim te, spasi me. Daj mi vječni život i odvedi me u nebo. Kada umrem, ne vjerujem ničemu drugom osim tebi. Molitva poput te u jednostavnoj vjeri, vjerujući Kristu, nikome drugome osim Isusu Kristu. Dakle, ako si voljan, moli tu molitvu. Želim da sada spustiš glavu i moliš se sa mnom. Želim da to misliš iz srca.
Zašto se ne bi molio ovako, dragi Isuse? Znam da sam grešnik i zaslužujem umrijeti i otići u pakao, ali vjerujem da si umro za mene. Molim te, spasi me i odvedi me u nebo. Kada umrem, prihvaćam tvoj dar vječnog života i vjerujem ti. I samo ti me možeš odvesti u nebo. Hvala ti, Isuse, što si me spasio. Amen. Ako si se molio tom molitvom i mislio si iz srca, to znači da vjeruješ samo Isusu. Ništa drugo. Nikome drugome osim Isusu. Prihvati Božje obećanje. Za tebe Bog kaže, tko god vjeruje u njega, ne bi trebao propasti, ali bi trebao imati vječni život. Zbog vjere u Krista samoga imamo vječni život. Zbog toga kada umrem, neću ići u pakao jer imam vječni život. Molio sam ovu molitvu još 86. Nisam bio savršen od tada, ali otkad sam to dobio, imam vječni život. I nikada ga neću izgubiti, jer je to vječni život. Moje spasenje ne ovisi o mojim djelima. Oče, su spasenje temeljeno isto na Isusu Kristu i njegovoj iskrenosti i njegovo obećanje. Kaže, ako mi vjeruješ i vjeruješ mi, odvest ću te u nebo. Daću ti vječni život. U to se oslanjam. Idem u nebo ne zato što sam dobar, idem u nebo ne zato što sam baptist. Idem u nebo ne zato što vodim dobar život i trudim se biti dobar prema svojim susjedima. Idem u nebo jer shvaćam da sam grešnik. Trebajući spasitelja i molim Isusa Krista da bude moj spasitelj. Hvala Gospodinu za taj dan. Drago mi je što mi je netko pokazao što Biblija kaže o odlasku na nebo. I kao ti ćete je spašeni, hoćete li se spasiti danas? Hvala vam na gledanju. Ugodan dan.